Već 300 godina sam desetogodišnjak i već 300 godina umirem od dosade. Dosta mi je biti zarobljen u ovoj kući. Ne možeš tako. Briga me. Odlazim iz ove kuće. Nisu mu sve na broju. Film Joan Svar. Želim da me se tretira kao normalno dijete. Kamo ideš? U školu. Želim upoznati svoje vršnjake. Bilježnica na kojoj piše ime. Michel Mrak. Ko si ti? Vampir. I želim biti tvoj prijatelj. Usta! Začepimo usta! Tiho budi. Nemaš se čega bojati. Tvoji roditelji ne smiju znati za mene. To su moj djed i baka, izgubio sam roditelje. Stvarno? Gdje si ih stavio? Duhovito, tako se kaže, izgubiti roditelje znači da su mrtvi. Mama, kada na mrtvo mrtve staviš u lijes, oni se više ne miču nikada. Općenito gledajući ne. Ali s nama nije tako. Postoje bića na ovoj planeti koje nas mogu stvarno uništiti. Grbus. Da, pobjesnio, bio sam bijesan. Nitko te neće spasiti. Zaklinjem se da ću biti dobar kompa vampiriću. Nikada nikome neću reći da se ovdje skriva. Niti prijateljima, pa čak niti djevojci. Od redatelja Rabinovog mačka. Ako ideš sam van, riskiraš svoj život, ali ako je drugi dječak ovdje bez nadzora, završit će kao filetirana riba. Na brod! Drži se, Michel, stiže! Adaptacija najprodavanijeg stripa Mali vampir. Ne možete dopustiti da pobjegne s vašom curom! To se neće dogoditi. Svi na svoja mjesta. Moj prijatelj je vampir. A zašto? Moramo spasiti vampirića i izbjeći kaznu. Svakako se dobro zabavljamo. Distribucija Blitz.